More u Bakarskom zaljevu jutros je bilo onečišćeno. Zagađenje svakodnevno i svakodnevno ga i prijavljujemo. Kaznene prijave kako idu dani već su malo i upitne, jer zagađenje i dalje stoji. Mrlje su na moru vidljive jer su to čestice ugljene prašine. Krivca vidi u Luci Bakar, ali i nadležnim tijelima poput Lučke uprave te kapetanije. Kod prekrcaja, kako se ove grane, kako uzimaju taj teret iz broda, prekrcavaju na kraj gdje se ti trakama prevozi na neka njihova mjesta. Najvjerojatnije je ta prašina koja je nekontrolirana. Lučka uprava je odgovorna. Znači, na njihovom terminalu je brod koji zagađuje. Znači, oni jesu odgovorni, ali odgovorna postupanje mora izvršiti lučka kapetanija. Gdje bi trebala utvrditi, napisati zapisnik, da to onečišćenje je od nečega. Onečišćenje se vidi u zraku. Dio stanovnika Bakra zabrinut je za zdravlje. Ja sam rođena Bakranka, živjela sam 23 godine u Bakru i odselila sam se u Englesku. I nakon 20 godina vratila sam se nazad u Bakar, kupila sam kuću u Bakru, evo odmah tu gore, iznad luke. Nemoguće da se ne primijeti neočišćenje, jer kao što sam rekla, kuća mi je ovdje iznad, prozori, stolice, klupe vani, i normalno da, jednostavno mi je normalno da se bojim za zdravlje svoga djeteta, za svoje zdravlje, za zdravlje svojih roditelja. Zabrinutost dijeli i njezina sugrađanka. Čujte, kao građanin sam razočarana. Mislim, što se uopće događa takav jedan ekocid gdje se ugrožava zdravlje ne samo nas odraslih ljudi, nego i djece. Te prašine, evo, na mojoj kući se nalazi na autu, na rublju, u onom dijelu gdje je filter za klimu, to vam je crnilo. Onečišćenje ugrožava i razvoj turizma u Bakru, poručuje naš sugovornik s početka priloga. Razvoj turizma je u jednom ruku lijep ako ne gledamo onu stranu koja nas zagađuje. Predivna, povijesni grad, povijesne znamenitosti, predivan grad. A s druge strane imamo jednu takozvanu ekološku katastrofu koju smatram ja kao iznajmljivač. Imam jako puno negativnih tih recenzija vezano za okolinu. Za vrijeme snimanja priloga djelatnici Lučke kapetanije i dezinsekcije su izašli na teren i sanirali onečišćenje. Na kraju građani žele samo jedno, da nadležne institucije te osobe riješe ovaj problem. Sve do tada poručili su, njihova borba neće prestati.